Dragi učenici, dobrodošli u novu lekciju iz psihologije. Ja sam Valentin Lapen i nastavnik sam psihologije. Nedavno ste počeli proučavati područje socijalne psihologije. Već ste naučili neke oblike socijalnog utjecaja, a danas ćete se upoznati s još nekima. Naslov je današnje teme socijalni pritisak, konformizam i poslušnost autoritetu. Bilo bi dobro da pri ruci imate bilježnicu i sredstvo za pisanje kako biste mogli lakše pratiti lekciju i rješavati zadatke koje ćete dobivati. Za početak, razmislite o sljedećim zadacima kako biste se prisjetili onoga što već znate o socijalnom utjecaju. Pod 1. Definirajte socijalni utjecaj. Pod 2. Objasnite sljedeće pojave. Socijalnu facilitaciju, socijalnu inhibiciju, socijalno zabušavanje i deindividuaciju. Razmislite o navedenim pojmovima, pa nastavite s gledanjem videa. Prvi zadatak glasio je: definirajte socijalni utjecaj. Socijalni utjecaj odnosi se na bilo koju situaciju u kojoj prisutnost drugih ljudi ili njihova ponašanja utječu na psihičke procese i ponašanje pojedinca. Drugi zadatak glasio je: objasnite socijalnu facilitaciju, socijalnu inhibiciju, socijalno zabušavanje i deindividuaciju. Socijalna facilitacija odnosi se na postizanje boljih rezultata u prisutnosti drugih. Za razliku od toga, socijalna inhibicija odnosi se na postizanje loših rezultata u prisutnosti drugih. Socijalno zabušavanje pojava je da pojedinac ulaže manje napora u grupnom nego u samostalnom radu. Gubitak osjećaja identiteta i kontrola nad svojim ponašanjem naziva se deindividuacijom. Kao uvod u današnju temu, razmislite kako bi se većina ljudi osjećala i ponašala u sljedećim situacijama. Pod 1. Osobi policajac naređuje da digne ruke u zrak. Pod 2. Učenik je čuo da svi ostali učenici iz njegovog razreda namjeravaju markirati. Razmislite o opisanim situacijama, pa nastavite s gledanjem videa. Vjerojatno ste odgovorili da bi u opisanim situacijama osoba bila sklona osjećati pritisak i smatrati da se treba ponašati na određeni način. Osoba koju policajac naredi da digne ruke u zrak, vjerojatno bi to i učinila, a učenik koji sazna da svi ostali učenici iz njegova razreda namjeravaju markirati, mogao bi i sam tako postupiti. Psihički procesi opisani u prethodnom zadatku nazivaju se socijalnim pritiskom. Socijalni je pritisak utjecaja izravnog ili pretpostavljenog zahtjeva ili očekivanja drugih osoba. Danas će biti riječ o dvama glavnim načinima na koje socijalni pritisak može utjecati na ponašanje. Jedan je od njih konformizam. Primjerice, pojedinac može početi pušiti ako to čini velika većina njegovih vršnjaka. S druge strane, o poslušnosti i autoritetu govorimo kad, na primjer, vojnik promijeni svoje ponašanje zbog naredbe koje je dobio od zapovjednika. Prije nego što objasnimo navedene oblike socijalnog utjecaja, razmislite o sljedećem zadatku. Koja crta s desne strane po duljini odgovara crti s lijeve strane? Je li to crta označena slovom A, B ili C? Nastavite s gledanjem videa nakon što riješite zadatak. Sudionici u istraživanjima percepcije odgovorili su da je točan odgovor crta označena slovom B, a sigurno ste vi tako odgovorili. Ako ste promijenili svoj odgovor nakon što ste vidjeli kako su odgovorili drugi, pokazali ste konformizam. Konformizam je priklanjanje osobnog uvjerenja ili ponašanja uvjerenju ili ponašanju drugih ljudi. Prilično je očito da je točan odgovor bio crta označena slovom C. Prema tome, ako netko odgovori da je točan odgovor crta označena slovom B, nakon što dobije informaciju da su drugi tako odgovorili, možemo zaključiti da je pojedinac to učinio zbog utjecaja drugih ljudi. Konformizam uključuje pridržavanje različitih pravila. Primjerice, nosimo zaštitne maske u zatvorenim prostorima i u situacijama u kojima ne možemo osigurati potrebnu udaljenost od drugih ljudi. Ponekad se ponašamo slično kao drugi, a da to nije uzrokovano nekim pisanim ili nepisanim pravilom. Naprimjer, u posljednjih nekoliko mjeseci video igra Among Us postala je vrlo popularna i mnogi su je mladi počeli igrati jer su igrali njihovi vršnjaci. Prvo istraživanje konformizma proveo je Solomon Ash 1951. godine.
Postupak istraživanja bio je sličan zadatku s crtama koje ste malo prije vidjeli. Šest pomoćnika istraživača, za koje sudionik smatrao da su drugi sudionici, davalo je svoje odgovore prije sudionika, a u određenim su zadacima neki ili svi pomoćnici istraživača dali netočan odgovor. Premda je točan odgovor u svakom zadatku bio očit, zanimljivo je da se većina sudionika, njih 2/3, konformirala netočnom odgovoru u barem jednom zadatku. Međutim, u zadacima u kojima su neki pomoćnici istraživača dali točan odgovor, većina sudionika nije se konformirala na netočnom odgovoru. Dva su osnovna uzroka konformizma. Normativni socijalni utjecaj odnosi se na konformiranje zbog želje za prihvaćanjem drugih. Pritom nije nužno i stvarno prihvaćanje tuđega mišljenja. Naprimjer, možemo biti skloni nositi hlače s rupama ili tenisice koje nam se osobno ne sviđaju, ali koje nosi većina naših vršnjaka. Drugi je uzrok konformizma informacijski socijalni utjecaj. On uključuje konformiranje zbog neznanja kako se ponašati. Pritom dolazi i do stvarnog prihvaćanja tuđega mišljenja. Primjerice, odluku o kupnji određenog proizvoda možemo donijeti na temelju iskustva i recenzija drugih koji su kupili taj proizvod. Mnogim su istraživanjima utvrđeni različiti čimbenici koji mogu pojačati konformiranje. Neki od njih su: važnost koju pojedinac pripisuje grupi, nizak stupanj samopoštovanja pojedinca, blizina drugih članova grupe, veličina grupe i nejasnoća situacije. U sljedećem zadatku razmislite o Ashovom istraživanju i odgovorite na sljedeća pitanja. Pod 1. Mogu li se Ashovo istraživanje i njegovi rezultati primijeniti na određene situacije u stvarnome životu? Obrazložite svoj odgovor. Pod 2. Smatrate li da je Ashovo istraživanje etički opravdano i prihvatljivo? Zašto? Pod 3. Kad bismo ponovili Ashovo istraživanje, bismo li dobili slične rezultate? Zašto? Nastavite s gledanjem videa nakon što odgovorite na pitanja. Prvo pitanje glasilo je: mogu li se Ashovo istraživanje i njegovi rezultati primijeniti na određene situacije u stvarnom životu? Ashovo istraživanje možemo primijeniti na situaciju u kojima se pojedinac ponaša kao ostatak grupe. Čak i kad pojedinac smatra da to ponašanje nije u redu. Naprimjer, ako vršnjaci puše, piju alkohol i sl. Waters i Hans proveli su zanimljivo istraživanje u kojem je 1/3 porotnika nakon presude priznala da su se složili s drugim porotnicima, premda osobno nisu smatrali da je presuda ispravna. Drugo pitanje glasilo je: smatrate li da je Ashovo istraživanje etički opravdano i prihvatljivo? Zašto? Premda je u Ashovom istraživanju sudionicima na početku rečen lažan cilj istraživanja, to istraživanje možemo smatrati etički opravdanim iz sljedećih razloga. Nije bilo moguće provesti ga bez obmanjivanja sudionika. Postupak nije izazvao velik stres kod sudionika. Sudionici su na kraju informirani o pravome cilju istraživanja, a istraživanje je pružilo važne spoznaje o konformizmu. Treće pitanje glasilo je: kad bismo ponovili Ashovo istraživanje, bismo li dobili slične rezultate? Zašto? Ovisno o tome tko bi bili sudionici takvog istraživanja, mogli bismo dobiti različite rezultate. Naprimjer, Perrin i Spencer proveli su istraživanje u kojem su utvrdili da se studenti strojarstva, matematike i kemije nisu gotovo uopće konformirali. S druge strane, Bond i Smith proveli su analizu mnogo istraživanja konformizma. Utvrdili su da se osobe iz istočnjačkih kultura sklonije konformizmu od onih iz zapadnjačkih. Također su utvrdili da su ljudi iz SAD-a manje skloni konformizmu nego što su bili 1950-ih kad je provedeno Ashovo istraživanje. Prije nego što pređemo na sljedeći oblik socijalnog utjecaja, riješite sljedeći zadatak. Zamislite da ste vi i još jedna osoba sudionici u istraživanju o utjecaju kazne na pamćenje. Druga osoba treba zapamtiti određene riječi. Vaš zadatak kazniti je zadavanjem električnog šoka svaki put kad pogriješi, a jačina šoka svaki sljedeći put treba biti sve veća. Pod 1. Smatrate li da biste slijedili opisane upute? A biste li ih slijedili kad bi istraživač tvrdio da je to istraživanje izrazito važno za razumijevanje pamćenja? Zašto?
Pod 2. Ako smatrate da biste slijedili opisane upute, smatrate li da biste zadali i šok jačine 450 volti, što je životna opasnost? Nastavite s gledanjem videa nakon što riješite zadatak. Osobe koje bi slijedile upute istraživača pokazale bi poslušnost autoritetu ili pokoravanje. Autoritet se odnosi na pravo na donošenje odluka i naređivanje. Na primjer, djeca su sklona slušati svoje roditelje, a učenici su skloni slušati svoje učitelje i nastavnike. Prvo istraživanje poslušnosti autoritetu prvo je Stanley Milgram 1963. godine. Postupak je bio sličan onome opisanom u prethodnom zadatku. No valja napomenuti da nije bilo pravih električnih šokova, a osoba koja je učila riječi nije bila sudionik istraživanja, nego pomoćnik istraživača koji je glumio bol. Rezultati istraživanja pokazali su da su gotovo svi sudionici slijedili upute istraživača, bar do neke mjere. A većina sudionika, njih 2/3, zadala je šok najveće jačine. Zašto ljudi slušaju osobe s autoritetom? Postoje različita objašnjenja. S jedne strane, ljudi su naučeni slušati osobe s autoritetom. Naprimjer, djeca nauče slušati svoje roditelje. Osim toga, ljudi se često boje posljedica neposlušnosti. Također smo skloni opravdati poslušnost na različite načine. Ne osjećamo se odgovornima za svoje ponašanje, već odgovornost pripisujemo osobi s autoritetom. Moguća su ideološka opravdanja, kao što je to bila važnost znanosti u Milgramovom istraživanju. Konačno, osobe koje poslušaju osobu s autoritetom i ponašaju se nasilno, sklone su gledati na žrtve kao na objekte, a ne kao na ljude. U sljedećem zadatku razmislite o Milgramovom istraživanju. Pod 1. Mogu li se Milgramovo istraživanje i njegovi rezultati primijeniti na određene situacije u stvarnom životu? Obrazložite svoj odgovor. Pod 2. Smatrate li da je Milgramovo istraživanje etički opravdano i prihvatljivo? Zašto? Pod 3. Kad bismo ponovili Milgramovo istraživanje, bismo li dobili slične rezultate? Zašto? Nastavite s gledanjem videa nakon što odgovorite na pitanje. Prvo pitanje glasilo je: mogu li se Milgramovo istraživanje i njegovi rezultati primijeniti na određene situacije u stvarnom životu? To istraživanje možemo primijeniti na situacije u kojima osoba s autoritetom, kao što je na primjer šef ili ratni zapovjednik, naređuje izazivanje štete ili ranjavanje drugih ljudi. Drugo pitanje glasilo je: smatrate li da je Milgramovo istraživanje etički opravdano i prihvatljivo? Zašto? U Milgramovom istraživanju sudionicima je na početku rečen lažan cilj istraživanja, baš kao i u Ješovom istraživanju. Međutim, Milgramovo istraživanje nije etički opravdano iz razloga što je postupak izazvao velik stres kod sudionika koji su smatrali da zadaju prave električne šokove. Treće pitanje glasilo je: kad bismo ponovili Milgramovo istraživanje, bismo li dobili slične rezultate? Zašto? Provedena su neka istraživanja slična Milgramovom istraživanju, ali prilagođena tako da budu etički prihvatljiva. Naprimjer, u istraživanju provedenom u Poljskoj 2017. godine dobiveni su rezultati vrlo slični onima koje je Milgram dobio u svojem istraživanju. S druge strane, znanstvenica Perry otkrila je podatke koje bacaju sumnju na tvrdnju da je većina ljudi spremna slušati naredbe čak i kad one uključuju ozljeđivanje druge osobe. Naime, ona je analizirala Milgramove dokumente i utvrdila da su mnogi sudionici koji su zadavali vrlo jake električne šokove svojedobno izjavili da zapravo nisu vjerovali da su ti šokovi stvarni. Došli smo do kraja današnje lekcije, a za domaću zadaću riješite sljedeća tri zadatka. Pod 1. U kojoj mjeri osobu trebamo smatrati odgovornom za ponašanja pod utjecajem socijalnog pritiska? U kojoj mjeri ona treba snositi posljedice za takvo ponašanje? Obrazložite svoje odgovore. Pod 2. Navedite situacije iz svojega života u kojima ste se uspješno oduprli pritisku vršnjaka. Objasnite kako ste to postigli. Pod 3. Osmislite eksperiment kojim biste istražili utjecaj nekog čimbenika na konformizam ili poslušnost autoritetu. Navedite nezavisnu varijablu, zavisnu varijablu i hipotezu, te opišite postupak toga eksperimenta. Nadam se da vam je današnja lekcija bila zanimljiva i želim vam ugodan ostatak dana.